Poštovani uzvanici, drage kolegice i kolege, cijenjena publiko, srdačno vas pozdravljam u ime Knjižnica Grada Zagreba, Gradske knjižnice i moje osobno ime. Posebna mi je čast što otvaramo izložbu i ove godine u okviru svečanosti Pasionske baštine. Pozdravljam predsjednicu udruge Pasionska baština, gospođu Evu Kirchmeier-Bilić. Pozdravljam bivšeg predsjednika udruge Pasionska baština, gospodina Jozu Čikeša. Pozdravljam bivšu ravnateljicu knjižnica Grada Zagreba, kolegicu Višnju Cej. Pozdravljam akademsku slikaricu, grafičarku i dizajnericu Zdenku Pozajić, čija je pjesničko-grafička mapa izložena na ovoj izložbi. Također pozdravljam dramskog umjetnika Joška Ševu, koji će izvesti izbor pasionske lirike hrvatskih pjesnika. Na početku najavljujem glazbeni broj. Antonija Žarković, sopran, za klavirom Nikolina Šoljić, izvešće Charles Ives Serenity. Izvolite. A ja bih sad par riječi rekla o suradnji Gradske knjižnice i svečanosti Pasionske baštine. Otvorenje izložbe pjesničko-grafičkih mapa Moj križ svejedno gori, Matka Trebotića i Križ i sidro Zdenke Pozajić uz izbor pasionske lirike hrvatskih pjesnika ujedno je i obilježavanje 20 godina manifestacije Pasionska baština u Gradskoj knjižnici. Ovom prigodom zahvaljujem svima koji su doprinijeli da se ova manifestacija već 20 godina odvija u Gradskoj knjižnici. Dugogodišnja uspješna suradnja s udrugom Pasionska baština započela je 2004. godine, kada je održana prva u nizu izložbi koje će s vremenom postati neizostavni dio manifestacije. Izložbu Hrvatski molitvenici otvorio je tadašnji predsjednik udruge gospodin Jozo Čikeš, a kroz sljedećih 19 izložbi manifestacija Pasionska baština otvorila je širom vrata knjižnoj, glazbenoj i likovnoj građi Gradske knjižnice s ciljem očuvanja i promicanja književnog, glazbenog, vizualnog stvaralaštva i duhovne kulture. Uz prvotiske, misale, rijetke knjige i rukopise koji se nalaze u fondu zbirke rijetkih knjiga i rukopisa,
S vremenom će biti izlagana i ostala vrijedna i značajna građa, bitna za hrvatsku kulturnu i društvenu povijest. Godine 2021. Gradska knjižnica dobila je počasnu zahvalnicu Udruge Pasijonska baština za kontinuirani dugogodišnji rad u promicanju pasijonskih vrijednosti. A sada bih dala riječ predsjednici Udruge Pasijonska baština, gospođi Evi Kirchmajer-Bilić. Izvolite. Dobar dan svima. Evo, posebna mi je čast biti ovdje s vama uz 20. obljetnicu suradnje Gradske knjižnice i Pasijonske baštine i zahvaliti svima koji su dali svoj doprinos da se tijekom ovih 20 godina prikaže, pokaže, predstavi hrvatskoj javnosti u ovom liturgijskom korizmenom vremenu sve ono lijepo oslikano, ispisano i uglazbljeno na temu Kristove muke koja, kao što i logo Pasijonske baštine govori, jest nepresušno nadahnuće kulture. Evo, tu se u smislu priprema zahvaljujem i gospodinu Igoru Pugelniku s kojima, evo, surađujem i sama zadnje 2-3 godine, a da kako i prije gospodinu Željku Vegu koji je osmišljavao i koji je i sam pun informacija o tome što je sve moguće ili predstaviti u budućim godinama, što evo zaista želim da se možda evo i u tom zajedničkom osmišljavanju nastavimo još toliko godina. Ono što mi je isto posebno drago, što ovo što je gospođa Ismena Mejić naglasila, povezivanje svih umjetnosti, dakle i likovne i književne i glazbene, i što to imamo baš evo i danas, i ove oslikane mape i posebno pjesništvo koje će biti iz krasnoslovljeno od našega dramskog umjetnika gospodina Joška Ševe i evo uz naše mladi naraštaj hrvatskih glazbenica ispjevano uz dodatno nadahnuće koje možda ta riječ može oplemeniti i naš doživljaj samoga vizualnoga dijela. Evo, u tom smislu zaista evo, čestitam i zahvaljujem kao i gospodinu, mom prethodniku, gospodinu Jozi Čikešu, gospođi Pozaić koja je ovdje s nama, evo i gospodinu Trebutiću koji, evo kao što smo čuli, će doći i vidjeti svoj vlastiti opus. Hvala vam lijepa i pozovite svoje kolege i prijatelje da dođu, a i dođite na još preostale programe Pasijonske baštine. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem Evi Kirchmajer-Bilić na ovim lijepim riječima, a sada evo najavljujem dramskog umjetnika Joška Ševu i hrvatsku pasijonsku liriku. Josip Pupačić, moj križ svejedno gori. Evo me, moj svijete, na raskršću i tvojim ome, oprostimo se. Ti plačeš, moj križ svejedno gori. Udaljuješ se bez pozdrava, bez riječi, bez Boga i odlazim prema istoj nepoznatoj zvijezdi. Snijeg pada, zemlja raste, a ti poražen toneš. Grad li si, selo ili neki postiđeni narod u krčmi, moj križ svejedno gori. Uzdignut, razapet, vraćan, dovikujem ti, on gori, dovikujem ti, ti strepiš iskre po tebi pršte, peku stravične snove, moj svijete, uzalud stvaran, moj svijete, uzalud ljubljen, moj svijete, udaljujem se, pružam za tobom ruke, sjene velikih vojski nadiru iz davnina. Zrak, svoj master strijeve, razbijen, usitnjen, sanjaš. Neprestane pritiš tu more, vjekovi pokapaju svjetlo, rane otaca izrastaju hraste. Divna, majka Margarita prodaje suze. Majka Margarita, moj križ svejedno gori, nosim ga. Moj križ, a tvoje ime, nosim ga, sromljen, ma svećan. Puta, ne vidim nikdje. Voda po kojoj voda klapi, podavnom bujaju pare, moj križ svejedno gori. Oblistava u beskraj tvoje ime, udaljujem se i putujem prema istoj nepoznatoj zvijezdi. Ti doneš po svome snu, a ja koracam i grcam i gledam prema beskraju, moj križ svejedno gori. Moj križ, a tvoje ime. Thank you.
Umorne ruke masline drage, mašite na pozdrav dlanu od srebra. Tisuće ptica iz vaših pjeva korega, tisuće krunova zelene grančice kida, jer prolazi veliki krav na Magarčaku. Ona isti što je jahao na živini kao dijete u krivu djevice. Ta isti narasao je kao gora, sila, kralj. A dobra živina još nadjeljno da ga nosi. O dobri Magarče, što Boga nosiš, zvijezde bi drtale pod njegovim nogama. O dobra živino, tisuća bi htjele podijeliti s tobom taj sveti teret. O dobri Magarče, ti mudros znadeš pravdu, jer nisi izbacio gospodnji jaram. Širite ruke, umorne ruke masivne drage, jer nas je strah pružiti ih pred Bogom. Zvoni zvoncem što ti visi o vratu, dobri Magarče, da bar glavu prignemo kad gospodin prođe. Iko Nikolić, uskrsna poruka majci. Opet je majko uskrs i proljeće u zlatu. Da li si na cvjetnicu se umio u cvijeću? Nije ti ga imao tko donijeti iz polja našega, jer mrtav je čuvar mrtvih. Ti si lice svoje u suzama umila, u suzama za djecom svojom nesretnim. Ti ćeš, majko, i na Veliku subotu, kad zvona zazvone, zvona uskrsna, zvona žalosna, umiti lice suzama. O blagoslovljen gospodin, što ti tolike suze dade, da isplačeš tugu golenu svoga golenog srca. Majko, majko moja, moje život otrovan, i uskrs je zamet crn po crni dan, i proljeće, ledena zima, mando čađava, i za me nema, nema radosti. Koliko proljeća, koliko uskrsa bez proljeća, bez uskrsa. Hoće li, majko, procvesti naše proljeće? Hoće li svanuti naši bijeli uskrsi? Budi jaka, kao i Jose, i velika u predaranju. Budi velika, majko, u vjeri svojoj, u Boga i Hrvatsku. I čekaj me. Čekaj u kući našoj staroj na moru, doći ću. Živ ili mrtav. Doći ću da živim ili umrem. Doći ću, majko moja. Moram doći. Zahvaljujem Joški Ševi. A sad molim kolegu Igora Pugelnika da nam kaže nekoliko riječi o izložbi. Izvoli. Sad bi ja trebao postaviti pitanje, a šta se ima više reći nakon ovog zbilja dojmljivog nastupa gospodine Ševi? Mislim da su ove riječi i njegova interpretacija sve rekle. Ali red je da se autorima nešto kaže. Pa sad ja neću duljit, pokušat ćemo vam u kratkim crtama opisati ovu našu izložbu, odnosno svoju izbor pasionske lirike i pjesničko-grafičke mape koje su ovdje pred vama. Grafičko-pjesnička mapa Moj križ svejedno gori, slikara i grafičara Matka Trebotića, posthumno književnika Josipa Pupočića, izašla je 1991. godine, na početku ratnih razbivanja u Hrvatskoj, u jednom surovom i tragičnom trenutku. Slikar i grafičar Matko Trebotić, poznat po motivima starohrvatskih crkvica, arheološkim nakupinama i mediteranskim krajolicima, Pupačićeve stihove i temu ovozemaljskog rastanka pretočio u pečatljive grafičke listove iz kojih progovara Kristova muka, odnosno muka njegovog naroda koji gori u vrtlogu ratnih zbivanja. Sve pjesnikove slutnje, lirske slike,
malo mi stava sve njegove pjesme, slike proveo kroz apotezu krajolika čovjeka koji se bori za goli opstanak. Pupačićeva poezija i Trebotićevo slikarstvo sukladan su čin vjere, muke, začudne ljepote koje proizlaze iz tog odnosa. U mapi se nalazi 5 grafičkih listova u tehnici bakrotiska i pjesma Josipa Pupačića, Moj križ svejedno gori. Osim mape gospodina Trebotića, ovdje nalazi se mapa gospođe Zdenke Pozajić, a o njoj je toliko već toga rečeno da ne znamo šta imamo još dodati na njen životopis. Jedna od naslova, znači mapa je križ i sidro, s 5 grafičkih listova u tehnikama drvoreza, linoreza u boji, a objavljena je grafička mapa, ta grafička mapa je objavljena 2014. godine. Profesor Josip Bratulić u predgovoru mape napisat će da se Zdenka Pozajić godinama druži s pasionskom tematikom, promišljajući duhovno-misonsku tematiku kao postulat svog rada. Motivi koji se ispreplću u njenim radu su motivi i simboli nade, pomoći ljudima, izgubljenih mladih života itd. Pjesme Molitva od križa Mavra Vretranovića, Vuzem Dragutina Domjanića, Zašutjeli smo tako tamni Nikole Šopa, Zapali sjeću majko Ivana Goluba i Moje raspelo Serafina Mičića upotpunjene su zanatskim umjetničkim grafikama u vizualno domio i pjesničkoj grafičkoj mapi. Osim ove dvije pjesničko-grafičke mape koje smo ovdje izložili, napravljen je pregled, jedan izbor hrvatske pasionske lirike. Taj izbor hrvatske pasionske lirike je osoban izbor, no izbor koji sam smatrao da je možda najprimjereniji u trenutku, odnosno ove grafičke građe koja je izlažena. Pjesme su odabir, ili su odabir trenutka, ili su pogođene emocija u trenutku kad se sam čitao pjesme i smatrao sam da uz Kristovu muku i njegovo uskrsnuće i ove divne zanatske vrhunce zanatske grafičke umjetnosti najbolje predočavaju pasionsku tematiku koju smo željeli ovdje prikazati. Ja se nadam da ćete vi uživati u svim mojim grafičkim djelima kao i vrhunskim pjesničkim umjećima, a za kraj bih vas htio samo još skrenuti jedan podatak koji je ovako zanimljiv. Ove dvije naše pjesničko-grafičke mape koje se nalaze u fondu Gradske knjižnice dio su bogate zbirke grafičkih mapa i grafičkih listova. Danas u toj zbirci se nalazi 199 mapa grafičke građe, od toga 105 grafičkih, pjesničko-grafičkih mapa, 75 grafa originalne autorske grafike i 19 mapa crteža, akvarela i likovnih reprodukcija. Sukupno, zanimljiva je brojka 1885 grafičkih listova. E sad, u tom moru te grafičke građe koje mi na svu sreću baštinimo i imamo, nije bilo teško izabrati dvije grafičke mape koje mislim da su prigodne za ovu našu 20. godišnjicu pasionske baštine u Gradskoj knjižnici. Gospodin Matko Trebotić pristani u fondu zbirke sa 6 pjesničko-grafičkih mapa, a dok je gospođa Zdenka Pozajić, naš najzastupljeniji autor sa 27 naslova u zbirci i zapravo možemo reći da je gospođa Zdenka naš pomalo kućni autor. Ja vam se zahvaljujem na vašem dolasku, nadam se da ćete uživati grafikama i nadam se da se vidimo sljedeće godine. Hvala. Zahvaljujem kolegi Igoru Pugelniku, pasionska lirika Joško Ševo. Aleksa Kokić, uskrsno jutro. Iz malog hrama, sred zelenih njima, što se tamo sjavi sad bijel i čist, jutros je rano izašao Krist. I pošao tiho po njivama rosnim, pomilovao bukom makov cvijet i glas. Govorio nježno svistom stare vrbe, topline pun bio mi glas. Ranjenog koza, sa zemlje digao u krvi bio je sad, nježno mu srca namjestio krila i koz je sretan podletio zrak. Kad su stornja zazvonila zvona, blagoslovio je čitav kraj, licem je pritom obasjalo bljedo diman neki sjaj. Vratio se za tim u hram što se vidi nasred rosnih njiva, sad bijel i čist, njive i šume
Sjada su od sreće što ih je jutro srano pohodio Krist. Zvoni mi Golgota. Golgota. Saglasno se pristali Isusa Krista. U jezivo mraku, u orujno večer. Saglasno se blista križ Isusa Krista. A krv teče? Teče. Bujice krvi pije žedna zemlja, a ispačen narod nujno spuša glavu. Jezivo šumi orujno večer. A krv na križu više ne teče. Samo je jedna zvijezda pala, a ura na zidu pukla i stala. Ante Stanić, molitva. O višnji Bože, jedini moj Bože, ti nado mojih odbrojanih dana, jer pjesak sam i vrijeme, i kap s dlana, gdje trus se zarpi, a trenuci množe, koji se truju i koji se glože ne kupu pogled u srž onih rana, što ih je sin tvoj radi ljudskih mana trpio više no što tijelo može. Osobito nek višnje tvoje zrenje svim bližnjima donese mir, tišina. Nek zatru himbu i zlotvorno hljenje, da gorke čaše huda zlajk minu i radosno ih prati preobraženje, te čistih duša da se k tebi bilju. Zahvaljujem Jošku Ševi na dojmljivoj izvedbi pasionske lirike hrvatskih autora. Također zahvaljujem svima koji su sudjelovali u realizaciji ove izložbe i za kraj najavljujem glazbeni broj. Blaženko Juračić, U tebe se gospodine uzdam, u izvedbi naših mladih glazbenica. Izvolite.